put odveo u Pitbull centar borilačkih sportova. To je centar sa najviše trofeja. Je li to povod zbog čega smo ovdje namještali Atlas? Da, ovako, htio sam prvo reći, obično radim sa ljudima koji imaju tegobe, bolesni ljudi, vrtoglavice, bolove u vratu, znači ozbiljne problemi koji dođu kod nas da bi izbjegli operaciju, da bi se mogli smanjiti, spustiti sa tableta i tako dalje. Imamo dobre rezultate s tim kao što smo vidjeli. Međutim, volim raditi sa mladim ljudima, ljudi koji nemaju probleme, ljudi koji su svjesni svog zdravlja i kapaciteta, koji su recimo u sportu i kojima može ići bolje, znači potencijal koji imaju da još bude bolje. Znači, namještanje atlasa je za sportaše jako bitno, pogotovo za vrhunske. Tako, znači namješten atlas utječe na cijelo tijelo, znači na statiku, mehaniku tijela, pokretljivost i imamo dobre rezultate, pogotovo sa bokserima. Hvala što ste došli na interesantno malo predavanje ili recimo razgovor o atlasu, o tom prvom vratnom kralješku koji je na dnu lubanje i koji kod svih ljudi više ili manje iščašen. Interesantno je u boksu kad se prima udarac u glavu vilica, osrag, pogotovo s lije strane, skoro dira atlas kad je atlas iščašćen već malo, tako da ga može dovesti u još gori položaj. I pričao sam sa Antom ranije, i ta amortizacija, znači kad se primi udarac u glavu, se glava okreće, ako je ograničen radijus pokreta, taj udarac se manje amortizira, tako rekući. I isto je interesantno što se tiče udaraca u glavu, ja sam prije mislio da je moguće eventualno atlas iščašiti ponovo kad se primi jaki udarac u vilicu, na primjer. Međutim, nekoliko sam boksera mjestio i bilo je puno mečeva i puno udaraca primljenih i još jedan put nije nikome atlas iščašio. Znači, profesionalni bokseri teške kategorije primaju teške udarce. I ne samo da se nikom ni atlas iščašio, nego nije došlo do nijednog nokauta još ni primljeno. Tako je interesantno to pratiti. Neću reći da je nemoguće nokautirati čovjeka koji ima namješten atlas, ali je vjerojatno teže doći do nokauta. Ne? Opet, znači, atlas je prvi vratni kralješak koji drži lubanju i kroz koji prolaze vertebralna arterija, leđna moždina, tako da je to u biti spaja glavu i tijelo. I kad je on iščašen, on vrši trajni pritisak na vertebralne arterije, znači mozak ne dobija optimalnu količinu krvi i kisika i onda pri naporu neka zna doći do malo mantanja, vertigo, vrtoglavice i tako je. Kad se primi udarac, ona se zna, ta leđna moždina uklještiti, znači taj atlas se još više iščaši i to zna biti opasno, čak i smrtonosno u nekim slučajima. Kad je atlas namješten, onda atlas drži glavu, to je kralježnica, trapezoidne mišići u leđima su opušteni, tijelo je uspravnije i bolje funkcionira. Kad je atlas iščašen, dolazi do kompenzatornog iskrivljenja kralježnice, stjelica ide unatrag i u gore malo, desna noga je malo kraća, kraća noga nosi veći teret, znači balans sa nogama nije jednak. Kažem, kada se atlas namjesti, to se generalno malo stabilizira. Ja bih volio da Ante priča malo o njegovom iskustvu. Ja sam Ante Matas, trener u Centru borilačkih sportova Pitbull. Moje iskustvo u principu počeo je prvo... Znači, koje su tegobe bila? Počeo je prvo svoje tegoba, znači imao sam ograničenu pokretljivost u vratu, ponekad bi imao vrtoglavice, glavobolje, bol u leđima, međutim glavni problem su mi bile ahilove tetive, što je i mene samoga začudilo da nakon namještanja atlasa osjetio sam prvenstveno olakšanje u vratu, puno znači ugodniji san, ne koči mi se vrat više dok spavam, ali prvenstveno me iznenadilo da mi je to namještanje atlasa utjecalo na moje ahilove tetive. Znači ja već godinama imam problema sa ahilovim tetivama, ide na terapije, nosim uloške i tako dalje, ali drugi dan nakon obavljenog tretmana sam osjetio potrebu da izbacim uloške, jer mi je desna noga koju su mi prije, znači za koju su mi govorili da je malo kraća i gdje mi je uložak bio zadebljaniji, osjetio sam da mi taj uložak smeta i da mi je previsok. I sada mogu reći da ne nosim uloške, počeo sam lagano opet trčat i znači sam taj, nakon te terapije i namještanja atlasa, to se odrazilo i na moje poboljšanje ahilovih tetiva. Ne mogu reći znači da je izliječeno,
Znači nije izliječeno, sada treba normalno dalje biti discipliniran i provoditi opet određene terapije, ali mi je uveliko poboljšalo statiku tijela, to se osjeti izbacivanje uložaka i samim time mogu reći da mi je 100% prestala bol u lijevoj tetivi, a još osjećam možda 20% u desnoj. Eto, to je ono. Odlično. Šta sam ti reći, prvo, znači nije počeo taj problem, nego ti si kao bio zdrav, to je bilo sve na mjestu, ali je bilo dosta mečeva i udaraca primljeni, tako da vjerojatno atlaska je bio malo iščašćen, otišao gori položaj vremenom. Reci malo svom iskustvom, znači prije bilo je mečeva, takmičio se, šta je bilo ovaj... Pa moja sportska karijera i kroz sam studij sam prolazio određene traume, mikrotraume, kroz same treninge i natjecanja primalo se i dosta udaraca i dosta bilo opterećenja i vježbi koje se prenosile preko vrata, što mi se opet, ja opet vraćam se na hilove tetive, odrazilo na hilove tetive, ja ne znam zašto, ali došao sam do toga da nisam mogao ni zatrčati se preko ceste. Dok mi se sada sve to poboljšalo, uvelike se poboljšalo. I vidim veliko ono poboljšanje. Odlično, odlično, baš me drago. Hoću malo čuti o Marku isto. Hoćeš reći malo ko je Marko, ti s tim treniraš? A Marko Tomasović je jedan od jako uspješnih boksača Centra borilačkih sportova, Pitbull. To je prvi hrvatski super teškaš koji se plasirao na olimpijadi. Prvi boksač koji je ušao među 10 u svijetu. Osvajač srebra na veteranskim igrama. Osvajač srebra na svjetskom kupu 8 najboljih u svijetu, prvak Europe u full kontaktu, prvak svijeta u full kontaktu, vice prvak više puta i tako dalje. Još uvijek aktivan. Još uvijek aktivan i po meni trenutno najbolji boksač u Hrvatskoj. Znači, Marko je zdrav čovjek, on nema nekih tegoba, nema nekih problema, sad joj boli, ovo boli, ovo moram nešto tražiti, neke trmane, nego on je zdrav čovjek koji je to vidio da može biti potencijalno čak i bolji još. Hoćemo čuti o tome iskustvo malo, a? Pa, ja sam uglavnom zdrav, sve je štimalo, ali najveći problem su bili u vratu uvijek. Vrat šljoca boli i tako. Na ovaj krajnji položaj, na okret me jako bolio vrat. I tako često bi mi znala utrniti lijeva ruka, lijeva noga na nekakvim pokretima, mamo reći, u sparingu i tako. Eto, nakon tog tretmana ja osjećam veliko olakšanje, što je veliki korak naprijed. Do sad mi još ni jedan put nije utrnila ruka i noga od tretmana, nije mi se desila nikakva, mamo reći, bolovi u vratu su mi prošli. Uglavnom prošli, ja moram reći, jedno 90%. Znači, osjećam još možda malo bolova, ali većinom je sve riješeno. Skoro mjesec dana, kad su na mjesec? 2-3 tjedna? Ima 2-3 tjedna, je. Tako je. Odlično. Amplituda pokreta je veća? Veća, mogu gledati iza leđa. Mogu gledati u rikverc. I tako, ja sam jako zadovoljan, puno bolje spavan i ja moram reći, znači, osjećam napredak. Da, osjećan... Znači, tijelo bolje funkcionira, optimalnije tijelo funkcionira, je, mogu se reći. Odlično. Baš me drago. I vi inače zajedno trenirate, da je ovaj Ante? Ante je moj trener, on je inače trener ovdje u klubu Pitbull, trener za ručne tehnike i sam se bavio boksom, tako da je specijalist za to i završio je fakultet kineziologiju, tako odlično. Da je... Pa baš me drago, mi ćemo pratiti onda buduće mečeve. Tako bit će interesantno kako će to ići. Da, zahvat je bezopasan, trajan, znači garantirano da je trajan. Nema ako se eventualno neka trzana ozljeda desi da bi se Atlas vratio u istrašen položaj, mi ga opet namjestimo. Znači garantirano da će Atlas biti namješten, jedan tretman je samo potreban, potpuno bezopasan. Moj mali sin je upravo bio tu, ja sam njega namjestio kad imao 6 mjeseci. Znači potpuno bezopasan. Da ima najmanja mogućnost ozljede, ne bi svojom djetetu namještao Atlas. I oni sad fizički, mislim, sve je na mjestu. Noge su ravne, a balans je sve optimalno. Tako da je, znači, dobro znate, bezopasno, trajno i djelotvorno. Imamo stvarno dobre rezultate. Ljudi koji imaju tegobe, a i zdravi ljudi koji nemaju tegobe, tijelo malo uspravnije, opuštenije i malo bolje funkcionira. Eto, hvala što ste došli, slušajte malo o Atlasu. Ja ću biti tu još jedno vrijeme ako ima nekih individualnih pitanja.